Danas ćemo duboko zaroniti u taktički ocean koji naš trener Karoglan majstorski plovi i obećavam vam da ćete odavde izaći znajući točno što se događa na terenu. Ali hej, ako još niste dio našeg tima ovdje na kanalu, brzo se pretplatite i stisnite to zvonce. Nećete htjeti propustiti analizu koja slijedi. Pripremite se jer ćemo govoriti o taktici s velikim T. Hajduk Karoglan pokazao je značajnu evoluciju u svojem pristupu igri, posebno u načinu kako izvodi svoje vertikalne napade i organizira igre prelaska. Više nije samo o tome da se lopta pošalje naprijed i nada se najboljem. Sada je svaki pokret izračunat, svaki pas ima svrhu. U posljednjim igrama jedna od najuočljivijih promjena bila je prijelaz na organiziranije vertikalne napade. Umjesto da se oslanjaju samo na individualne poteze, Hajduk gradi svoje ofenzive na koordiniranim pokretima koji inteligentno i učinkovito izazivaju obrambene linije protivnika. To ne samo da povećava šanse za uspjeh u svakom napadu, već i stavlja protivnika pod stalni pritisak, ne znajući odakle će doći sljedeći udarac. Ali Hajduk ne sja samo u vertikalnosti. Igre prelaska bile su ključna točka u ovoj novoj fazi tima. Pažljivo planirane, te igre uključuju kombinaciju pokreta bez lopte i preciznih pasova, tražeći istraživanje prostora koje ostavlja obrana protivnika. Ta sposobnost čitanja igre i anticipiranja pokreta protivnika bila je ključna za prevladavanje ekipa koje bi, na papiru, bile teške prepreke. I naravno moramo govoriti o utjecaju ove strategije na individualne performanse. Igrači poput Marka Livaje iznimno profitiraju od ove sofisticiranije taktičke pristupa. Umjesto da budu izolirani čekajući sretan trenutak, sada su u srcu dobro podmazanog stroja, gdje svaki igrač zna svoju ulogu i kako doprinijeti kolektivnom uspjehu. To ne samo da podiže razinu tima u cjelini, već i ističe jedinstvene sposobnosti svakog igrača. Na kraju, čak i suočavajući se s odsustvom ključnih igrača poput Mihaela Žapera, Hajduk se nije dao smesti. Naprotiv, prilagodio je svoju strategiju i nastavio napredovati. To pokazuje ne samo dubinu i svestranost sastava, već i sposobnost Karoglana da prilagodi svoj plan igre prema okolnostima. Pa, reci mi, što misliš o ovoj taktičkoj evoluciji Hajduka? Jeste li uzbuđeni koliko i ja vidjeti kamo će ova pristup odvesti naš tim? Ostavite svoj komentar ispod i hajdemo raspravljati o ovom novom poglavlju u povijesti Hajduka Splita. I to je sve za danas, ekipa. Ne zaboravite ostaviti like i podijeliti video ako i vi vjerujete u taktičku snagu našeg Hajduka. Do sljedećeg puta.